Nganu, Miočić, dvojka. Iskreno, stvarno se bojim ishoda. Evo, samo to hoću reći. Vjerujem u Stipinu pobjedu i uvijek slijepo vjerujem u sve koje volim. Ali ne znam, bojim se, nekako me strah, nešto je u zraku. Strah. Mislim da je strah to što osjećam. Prognoza pobjeda Miočića nokautom. Uvijek za svoje.